nju i uz rad gospodina Mladića kao učiteljsko zvanje. Učitelj kod njega obuhvata svu konstituciju čovjeka, svu dušu, sve potrebe, sva stremljenja i nastojanja. Kada smo odlučili organizirati Mladićeve dane u kinosali, i oni najveći optimisti su rekli kakva kinosala, ko će napuniti kinosalu. Ne dovolimo ni pjevačice, ni neke poznate političare. Istina, predstava je dobra, ali predstava je predstava, bile su i bolje i gore u Maglaju, pa nismo se baš proslavili. Čak je i moj drug u realizaciji ovog programa Ako rekao Mina, 150 ljudi, to ti je vrhunac. Hvala vam što ste ovdje. Značajno što smo mi ti koji otvaramo Mladićeve dane kulture, to je pozorišna predstava koju znate, najveći pozorišni hit u Bosni i Hercegovini. Mi smo presretni što možemo sa, odnosno ja kao spisateljica sam presretna što se upravo moja priča otvara Mladićeve dane kulture, a eto Mladić je za mene pojam bošnjačkog bajka, književnosti, bosansko-hercegovačke riječi, romanopisac, novelista, putopisac i posjetitelj koji je apsolutno utjecao na mene i definitivno na moj stvaralački rad. Švedu kako Bosanac i namjestio u kameru, tik ovako pored kreveta i spremio se za akciju. Sad,